Jesi li spreman za kabur, za mračnu, hladnu, usjeklinu, za novo društvo, mrave, crve, možda i ahiretske, komšije, odnosno tvoja dunjalučka djela koja će ući s tobom u kabur. Koliko se pripremaš za kabur? Koliko se pripremaš, jesi li spreman, jesi li pripremio odgovor koja će te dvojica meleka zasigurno bez imalo sumnje u kaburu Munkir i Nekir pitati? Poznata pitanja. Koliko se spremaš? Znaš li kako se spremiti na pitanje ko je tvoj gospodar, ko je tvoj poslanik i koja je tvoja vjera? Znaš li da onaj koji prođe uspješno ispit, da nakon tog ispita sve mu je bolje, sve će mu biti bolje i u kaburu i poslije nakon što izađe iz kabura. Ali Boga mi onaj koji ne položi ispit, koji padne na tom ispitu, sve nakon toga će biti gore, a povratka i popravka više nema. Jesi li spreman za izlazak iz kabura i dolazak pred uzvišenog Allaha?